Glava treća. Govore. Ako ko pusti ženu svoju i ona otišavši od njega uda se za drugoga, hoće li se onaj vratiti k njoj? Ne bi li se sasvim oskvrnila ona zemlja, a ti si činila blud s mnogim milosnicima, ali opet vrati se k meni, veli Gospod. Podigni oči svoje k visinama i pogledaj gdje nisi činila blud. Na putovima si sjedjela, čekajući ih kao Arapin u pustinji i oskvrnula si zemlju bludom svojim i zločom svojom. Zato se ustaviše daždi i nebi poznoga dažda, ali u tebe bješe čelo žene bludnice i ne htje se stidjeti. Hoćeš li od sebe vikati k meni, oče moj, ti si vođ mladosti moje? Hoće li se srditi jednako? Hoće li se gnjeviti do vijeka? Eto govoriš, a činiš zlo koliko god možeš. Još mi reče Gospod za vremena cara Jozije, jesi li vidio što učini odmetnica Izrael? Kako odlazi na svako visoko brdo i pod svako zeleno drvo i čini blud ondje. I pošto učini sve to, rekoh, vrati se k meni, ali se ne vrati. I to vidje nevjernica, sestra njezina Juda. I svidje mi se sve to što učini preljubu odmetnica Izrael, da je pustim i dam joj knjigu raspusnu. Ali se ne poboja nevjernica, sestra joj Juda, nego otide, te se i ona okrete bludu. I sramotnim bludom svojim oskvrni zemlju, jer činjaše preljubu s kamenom i s drvetom. I kod svega toga ne vrati se k meni nevjernica sestra joj Juda svim srcem svojim, nego lažno, govori Gospod. Zato mi reče Gospod, odmetnica Izrael opravda se više nego nevjernica Juda. Idi i viči ove riječi k sjeveru i reci, vrati se odmetnice Izraele, veli Gospod, i neću pustiti da padne gnjev moj na vas, jer sam milostiv, veli Gospod, neću se gnjeviti do vijeka. Samo poznaj bezakonje svoje, da si se odmetnula Gospodu Bogu svojemu, te si tumarala k tuđima pod svako drvo zeleno i nijeste slušali glasa mojega, veli Gospod. Obratite se, sinovi odmetnici, veli Gospod, jer sam ja muž vaš i uzet ću vas jednoga iz grada i dva iz porodice i odveću vas u Sion. I daću vam pastire po srcu svojemu, koji će vas pasti znanjem i razumom. I kad se umnožite i narodite u zemlji, onda se, veli Gospod, neće više govoriti kovčeg zavjeta Gospodnjega, niti će im dolaziti na um, niti će ga pominjati, niti će hoditi k njemu, niti će ga više opravljati. U to će se vrijeme Jeruzalem zvati prijesto Gospodnji i svi će se narodi sabrati unj k imenu Gospodnjem u Jeruzalemu i neće više ići po misli srca svojega zloga. U to će vrijeme dom Judin ići s domom Izraelovim i doći će zajedno iz zemlje sjeverne u zemlju koju dadoh u nasljedstvo ocima vašim. Ali ja rekoh, kako bih te postavio među sinove i dao ti zemlju željenu, krasno nasljedstvo mnoštva naroda? I rekoh, ti ćeš me zvati, oče moj, i nećeš se odvratiti od mene. Doista, kao što žena iznevjeri druga svojega, tako iznevjeri ste mene, dome Izraelov, veli Gospod. Glas po visokim mjestima neka se čuje, plač, molbe sinova Izraelovih, jer prevratiše put svoj, zaboraviše Gospoda Boga svojega. Vratite se, sinovi odmetnici, i iscijelit ću odmete vaše. Evo mi idemo k tebi, jer si ti Gospod Bog naš. Doista, za ludu su humovi, mnoštvo gora. Doista, u Gospodu je Bogu našem spasenje Izraelovo. Jer ta sramota proždrije trud otaca naših od djetinjstva našega, ovce njihove i goveda njihova, sinove njihove i kćeri njihove. Ležimo u sramoti svojoj i pokriva nas rug naš, jer Gospodu Bogu svojemu griješi smo mi i oci naši od djetinjstva svojega do danas i ne sluša smo glasa Gospoda Boga svojega.